Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu Insider i banane emisiju. Emisiju koja, evo, za one možda koje prvi put gledaju, bavi se sportskim susretima dana. Dakle, možemo je nazvati sportsko informativna. S time ćemo se naravno pozabaviti i danas. Ja i moj sugovornik Zvonimir. Pozdrav tebi, Zvonimire. Pozdrav tebi, Davora, i svim našim gledateljima i gledateljicama. Lijepi i veliki pozdrav. Petak je još jedan dan do Uskrsa svakako. Danas počinje ta puno zanimljivija, puno, kako sam već navijestio od jučer. Svakako, kroz naš call centar sve te utakmice se biće obrađene, tako da nam se možete s povjerenjem javiti 064-500-100. Da, evo, čuli ste Zvonimira. Call centar naravno nešto će skraćeno raditi ovih dana i naravno u nedjelju normalno neradnije dan, tako da evo znate, ali sve će to što vas zanima biti pripremljeno za vas, svakako već danas ili sutra nam se možete javiti, informirati o radnom vremenu, o nekim informacijama koje će vas zanimati baš za nedjelju, iako naravno, pošto je Uskrs, ne vjerujem da ćete pretjerano se okupirati sa sportom, ali oni koji ne mogu bez nogometa, bez naravno svih mogućih sportova, svakako neka nam se jave. Zvonimir vam je rekao broj telefona, brojevi telefona se svakako i vrte na ovim trakicama, na vašim malim ekranima, tako da uvijek, ako ih u biti tu i propustite, onda uvijek možete pogledati našu Facebook ili web stranicu i tamo nam se preko Facebooka nam se svakako javite. Ne mora biti za broj telefona, za šta god da vas zanima, za neke informacije ili bilo šta drugo. Zvonimir. Da, dobro, treba samo napomenuti našim gledateljima da sutra u subotu call centar radi do 13 sati, znači nedjelju ne radi, ali naravno zato možete, baš vi koji želite, koristiti naš automat. Call centar u ponedjeljak radi do 12 sati, ali treba samo napomenuti da emisije za nedjelju i ponedjeljak, pošto su uskršnji praznici, neće biti, znači još emisija sutra i sljedeća emisija je u utorak. Da, upravo tako. Dakle, neće nas biti ovih dana, ali vjerujem da ste to vi i sami pretpostavili. Naravno, kao što sam rekao, ipak sad je su ti uskršnji blagdani, naravno sve što radite s obiteljima, sad je to najvažnije. Sport i ovo ostalo je, rekao bi, ipak u nekom drugom ili trećem planu. Ali evo, nećemo više puno gubiti to vrijeme, dragocjeno. Idemo na prva tri susreta što smo za danas izdvojili. Ja ću zamoliti našu režiju da nam ih prikaže. Naravno, radi se o Englezima koji evo malo neobično igraju baš u petak. Ali to je vjerovatno i kod njih zbog Uskrsa, iako Englezi nekako, da to neću reći, ne poštuju, nego jednostavno oni uvijek igraju oko tih blagdana, znate kako i za Božić, ali evo sad ipak malo ranije su utakmice, tako da naravno i u nedjelju će biti sportova i itekako puno, bit će i nekih utakmica čak u Engleskoj, ali ipak većina, evo, Engleza, barem ovi drugoligaša, igra danas, prvoligaši će sutra i naravno preksutra odraditi čak neki u ponedjeljak to svoje kolo. Da, dobro, i druga liga vjerojatno igraju danas da bi stigli ofarbati jaja za nedjelju, ali dobro, moguće, da. Moguće. Prva utakmica Millwalla i Charltona. Millwall u jako lošoj situaciji, 23. pretposljednje mjesto, na samom su pragu ispadanja. 7 pobjeda u 39 utakmica, 12 neodlučenih, 20 poraza, 33-64 gol razlika. Samo Blackpool ima lošiju obranu od njih. Što se tiče, rekao sam već, 23. mjesto, 22. Wigan sa 35, 40. to je 21. mjesto koje, s kojim se ostaje u ligi, Rotterdam na 40 bodova, teško će ih dostići naravno. Ima još 7 kola do kraja, može se svašta dogoditi. Oni će svakako pokušati nešto napraviti, pokušat će, i ovo je prava utakmica da nešto više naprave protiv Chartona. Charlton siguran u toj sredini ljestvice, 11. mjesto. Jedna prosječna sezona, 13 pobjeda, 15 neodlučenih i 11 poraza, 48-50. Samo ću napomenuti da Charlton uz Brighton ima ponajviše neodlučenih rezultata, čak 15, ali jako dobijaju u posljednje vrijeme, posljednjih 5 utakmica. Charlton 4 puta dobio i 1 put izgubio. Svakako, ova utakmica znači više Millwallu nego Charltonu. Posljednju utakmicu međusobno odigraju kod Charltona 0-0, prije toga kod Millwalla 0-0, pa Millwall dobio dvije u gostima.
0-1 i 0-2, pa opet nerečno, vidite i sami da najčešći rezultat između ove dvije ekipe 0-0, čak 3 puta za njih 5 utakmica i 2 puta Milvo pobjedio u gostima 0-1 i 0-2. Što se tiče posljednjih susreta, Milvo odigrao kod Brentforda, odigrao i 2-2, odigrali sa Brightonom na svom terenu 0-0 i tu su važne bodove izgubili. Izgubili od Boltona u gostima 2-0, izgubili na svom terenu Norwicha 4-1, od Middlesbrough 3-0, što je bilo i za očekivati. Što se tiče Chartona, posljednju utakmicu Readinga dobili 3-2, dobili Blackpool 0-3, izgubili na svom terenu od Blackburna 3-1, dobili Cardiff u gostima 2-1, dobili Nottingham na svom terenu 2-1. Svakako vidite sami da je u posljednje vrijeme Charlton dosta raspucan. Millwallu svakako treba i ovi više bodovi. Oni se vjerojatno nisu pomirili sa ispadanjem, ali iskreno bit će im vrlo teško, vrlo nezgodno. Sami su si za to krivi. Klub koji ima dosta veliku vojsku navijača Tavore, ako sam u pravu, malo i nezgodnih navijača. I recimo da je to klub koji je, ako se dobro sjećam, prije par sezona igrao u FA Cupu finale. Ispravim Davore ako griješim. Pa ja mislim, iskreno, više se nije, ne sjećam točno. Ali svakako klub koji ima povijest, tradiciju i tako dalje, ne znam sad brojčano koliko imaju navijača, mislim da ne baš to previše, ali svakako imaju dosta vjerne navijače, onako poznati po tim nekim svojim, ajmo reći, ispadima. Millwall svakako ove sezone je u problemima, vrlo lako moguće da će ispasti, u biti jako su male šanse da će uopće ostati u ligi. Jednostavno su prosuli previše bodova da bi im to sad nekako uspjelo da ostanu, tako da ne vjerujem da će se uspjeti spasiti. Naravno, kao što Zvonimir kaže, nisu se oni pomirili, vjerovatno se nisu pomirili s tim, ne bi bilo, ajmo reći to tako, sportski. Pokušat će oni i da su ispali, oni će svakako pokušati pred svojim navijačima koliko toliko opravdati, pa će pokušavati naravno pobjeđivati sve utakmice koje mogu na domaćem terenu. A i matematički još uvijek su u igri, dakle da ostanu. 21 bod u igri je, da, još. Ima tu bodova. Ima bodova i naravno može se uspjeti uz malo sreće i dobrih igara. Tako da evo danas jednostavno, pa evo, Millwall je klub koji bi trebao na bilo koji način u biti doći do te pobjede ako misli zadržati i to malo šansi da ostane u ligi. Sad, da li će im uspjeti, to je jasna stvar, tek ćemo vidjeti za koji sat. Mislim da se igra sve to manje više u popodnevnom terminu. 16 sati. Da. Većina utakmica, osim Ipsića i derbi koji ide u 20.45, Ipsić i Balemot koji igraju u 18.15. Da, vidit ćemo dakle šta će biti. Idemo na Middlesbrough i Wigan. Također jedna interesantna utakmica, reklo bi se. Middlesbrough je naravno klub koji je u ovom slučaju kvalitetniji, u sve to oni igraju na domaćem terenu. Klub koji vrlo vjerovatno, ako bude sve u redu do kraja, čuli ste koliko je još dosta bodova u igri, 20 i nešto boda, 21 bod, tako da vrlo vjerovatno ćemo ih vidjeti u Premiershipu, ali još uvijek se to može prosuti. Mislim da imaju kvalitete da završe tamo, naravno, vjerovatno kroz to doigravanje, ali mislim da oni to mogu. Pošto su ipak jedan od kvalitetnijih klubova i ozbiljnijih ove sezone što se tiče te engleske druge lige, vjerujem da mogu kroz doigravanje, dakle, nekako dogurati, možda i na drugačiji način, ali u svakom slučaju mogli bi se. Šanse su im u biti dosta dobre da ih gledamo u Premiershipu. U kakvog bilo da bilo, oni danas ako misle nešto ostvariti, ako misle, dakle, dogurati do tog Premiershipa, oni moraju pobijediti Vigana, koji je, pa ja bi se usudio reći, protivnik po mjeri. Opasni jesu, ali ipak Middlesbrough je bolji. U sve to imaju prednost domaćeg terena. A sada, evo, vidit ćemo kako će završiti. Da, znači, gledatelji moraju biti svjesni da je ova utakmica i koje je jednom i drugom klubu nešto treba. Middlesbrough trenutno na trećem mjestu sa 72 boda, isto Watford na drugom mjestu sa 72 i Bournemouth na prvom sa 73. Prve dvije pozicije vode u Premier ligu, treća, četvrta, peta i šesta vode u doigravanje.
Middlesbrough na tom trećem mjestu. 21 pobjeda, 9 neodlučenih, 9 poraza, 59-30 gol razlika i s tim Middlesbrough je klub koji prima najmanje golova u ligi. Praktički manje od jednog gola su primili na utakmici, dok su zabili oko 1,5 gol na utakmici. Ali stvar u tome među ovim vodećim ekipama da je Middlesbrough ponajmanje zabija. Je ta stvar gdje se oni dosta dobro brane, znači onda malo napad, malo šturiji. Što se tiče posljednje vrijeme, posljednjih 5 utakmica malo su zabrljali, 2 poraza i 3 pobjede. Svakako neće biti laka utakmica, Middlesbrough sigurno ne želi igrati kvalifikacije, želi se direktno plasirati u Premier League, opet napominjem, 7 kola do kraja bit će vrlo zanimljivo. Zašto je ova utakmica bitna za Wigan? Wigan na 22. mjestu, mjesto koje je 22. 23. 24. vode u rang niže, 35 bodova, Rotherham im bježi 5 bodova, Wigan 8 pobjeda, 11 neodlučenih i 20 poraza, 35-52 gol razlika, 2 pobjede, 2 poraza i 1 neodlučeni. Sad bi pitao nešto Davora, što mi onako dosta upalo u oko. Kad se ova dva kluba sastaju, probaj pogoditi koji je najčešći rezultat. Pa ne znam, nekako iskreno ne sjećam se, ali možda x. Da, neriješeno je najčešći rezultat. U zadnjih 7 utakmica su 6 puta odigrali neriješeno. Sad, da li postoje neki dogovori između ta dva kluba ili igraju kako, šta kome treba, nisam siguran. Ali naravno, treba pripaziti se ove utakmice. Previše je to utakmica, Davora, slažem se da završi neriješeno. Pa je, iako ne znam, opet je moguće da završi neriješeno, pošto je takva situacija da jednima i drugima treba. Pa ne bi me iznenadilo da opet ponove tu neku tradiciju. Možda su to neki dogovori, ali kad bi se radilo o dogovorima, malo bi to bilo smiješno. Dogovarati se da bude neriješeno između kluba, većinom ako dogovaraju, onda dogovaraju 3 za 3, dakle po 3 boda, naravno na domaćem ili na gostujućem terenu. A više im to sigurno znači, da. Više znači, od neriješenog baš i nema neke koristi. Tako da, rekao bi da je to bilo više ovako, neka slučajnost, ajmo reći. Pa moguće, upravo je moguće to kad gledamo važnost ove utakmice, a često se događa da evo, u ovako važnim utakmicama upravo bude, da, pa mogu reći, dosadno evo, da završi tako. Da, ali ne vidim zašto bi Middlesbrough ništa ne znači bod, vrlo malo im znači bod kao i Wiganu, tako da ne vjerujem. Pa baš takve situacije u stvari često znaju da stvore taj jedan neriješen rezultat gdje nekom ne znači bod, pa onda eto. A puno im znači 3, onda je sva ta, recimo to tako, pritisak, napetost, gledanje. Više se gleda da se ne primi gol nego da se zabije. I onda evo, događa se to što se događa. Da, što tiče posljednjih utakmica, Middlesbrough u derbiju izgubio je Bournemouth 3-0, dobili derbi u gostima 0-1, dobili Ipswich na Sunderlandu 4-1. Izgubili od Nottinghama 2-1 i dobili loši Millwall 3-0. Što se tiče Wigana, veliku grešku su napravili protiv Boltona gdje se odigrali na svom terenu 1-1, pa se opet napravili još veću grešku, izgubiliši od Watforda 0-2, dobili su Rotherham u gostima 2-1, izgubili od Leedsa 0-1, dobili u gostima Norwich 0-1. Vidite sami, naši gledatelji, da Wigan puno bolje igra u gostima od posljednjih pet utakmica. 3 puta je izgubio kod kuće, to jest 2 puta je izgubio kod kuće, 1 put je odigrao neriješeno i 2 puta je pobijedio u gostima. Vjerojatno taj teret domaćeg terena im donosi velike poteškoće. Nekako očekujem sigurno laku utakmicu, opet kažem, mi to bori se za prva dva mjesta koje vode u rang više, Wigan se bori za opstanak, nikako neće biti lakše, ali iskreno, Middlesbrough je bolja ekipa i u boljem su ritmu, naravno. Više informacija možete dobiti u našem call centru 064-500-100. Da, idemo na zadnji susret ovdje, a to je Derby County i Watford. Dakle, dvije ekipe koje su bile, možemo reći, vrlo dobre ove sezone.
pogotovo Watford. Derbi je bio odličan, sad u zadnje vrijeme su jednostavno zapeli. Morala je doći ta kriza, to se događa apsolutno, to se dogodi svakom engleskom klubu, to je zanimljivo kod njih ili možda i nije u biti toliko zanimljivo ili čudno, jer jednostavno sezona je kod njih duga i znamo da oni igraju, evo baš spominjao smo te uskršnje, božićne i tako dalje, blagdane. Znamo da oni igraju, na primjer, oko Božića, ono praktično kad skoro niko ne igra, Englezi su uvijek nekako zauzeti. Moraju biti posebni. Da, ako ne kroz prvenstvene, onda kroz kup utakmica, kupova ima dvije vrste, dakle FA i onaj drugi Johnson Paint Trophy, ja mislim da se zove. Dakle, poprilično, plus naravno ovi veliki klubovi koji imaju neke obaveze u kupu UEFA ili Ligi prvaka i tako dalje. Dakle, stvarno su zauzeti Englezi. Naravno, još su tu i ti reprezentativni susreti. Znamo da tamo ima puno igrača, ne samo iz Englesa, nego iz drugih reprezentacija i u prvoj i u drugoj ligi. I onda jasna stvar, sve ukupno gledajući budu poprilično umorni i svaki klub doživi, naravno, jednu krizu tokom sezone. E, sad je samo pitanje, negdje ona kod nekog kluba traje duže, neki se uopće ne izvuku iz te krize, negdje traje onako baš kratko, možda 2-3 kola, ali to se mora dočekati i doživiti. Tako je sada derbi u toj jednoj. Možda je evo došlo u najnezgodnije vrijeme, jer kad se u biti, kad treba biti najspremniji, kad je rasplet u svim, skoro svim naravno ligama europskima i možemo reći čak i u većini svjetskih, su raspleti ovih duova, možemo reći dva mjeseca tamo, negdje tri do ljeta, tako i za derbi. Uglavnom, derbi danas mislim da može doći do pobjede. Naravno, ova utakmica spada u, mogli bi nazvati, evo, derbi, pošto je Watford jedan od klubova, naravno, koji, evo, puca, da se tako izrazim, na velike stvari, dakle na Premiership, isto to radi i derbi, pa će ovo biti vrlo zanimljivo. Pa ja vjerujem čak da bi mogao Derby County danas jednostavno prekiniti tu svoju krizu i evo, najbolji način će biti taj najbolji izlazak u biti iz krize će biti upravo pobjeda nad Watfordom. Iako naravno, pošto je to, evo, kao što sam i nazvao, derbi utakmica, stvarno teško je općenito ovdje reći ko će doći do tri boda. Možda bude ista stvar koji kod Middlesbrough i Wigana, da je nekako najbliže u tom svemu, tom jednom pritisku, ajmo ga nazvati tako, neriješeno, ali ipak nekako više vjerujem derbiju. Mislim da oni pred svojim navijačima mogu nekako opravdati ove dane, ovu krizu i izvući se iz nje. Da, treba napomenuti samo to da Watford ima odlične strijelce. Dini Engles sa 19 pogotka na drugom mjestu, tu je Nigerijac Igalo na četvrtom mjestu sa 17 i Ček Vidra na 13. mjestu sa 12. Vidite da stvarno su dobri što se tiče napadačke igre, to jest ti igrači efikasni. Što se tiče derbija, Scott Martin na 5. mjestu strijelaca sa 16 pogodaka. Svakako ne očekujem nikako laganu utakmicu. Watford se nalazi na drugom mjestu, bod manje iza Barnemouta. Skupili su 22 pobjede, 6 neodlučenih i 11 poraza. 78-46 gol razlika, vidite samo da jako puno gola zabijaju. U posljednjih 5 utakmica Watford ima 3 pobjede, jednu neodlučeno i posljednju utakmicu su izgubili. Derby sa 67 bodova svakako može nešto više napraviti, opet kažem 7 kola do kraja. 21 bod u igri, znači zaostaje 5 bodova za Watfordom. U 39 utakmica skupili 19 pobjeda, 10 neodlučenih i 10 poraza, 69-43 gol razlika, ali derbi je zabrljao definitivno u posljednjih 5 utakmica, 3 poraza i 2 neodlučena. Što se tiče međusobnog omjera, posljednju utakmicu, rećemo tako da je 4 posljednje, od 5, 4 dobio derbi, a jedan put u Watford, posljednju utakmicu 2-1, prije toga 4-2, prije toga kod Watforda 3-2, pa Watford dobio 2-1, pa derbi 5-1. Svakako vidite da u međusobnim omjerima derbi od 5 utakmica 4 puta pobijedio. Što se tiče posljednjih utakmica, derbi izgubio kod Wolverhamptona 2-0, od Middlesbrough na svom terenu 0-1, odradili sa Norwichem u gostima 1-1, odigrali sa Birminghamom na svom terenu 2-2, izgubio od Brightona 2-0,
Što se tiče Watforda, izgubili važnu utakmicu po njih na svom terenu od Ipsića 0-1, dobili Wigan u gostima 2-0, dobili Reading 4-1, odigrali sa Wolverhamptonom 2-2 i dobili Fulham, loši Fulham ove sezone 1-0. Svakako ne očekujem laku utakmicu, definitivno jedan drugi klub će se sigurno boriti. Naravno, derbi je u lošijoj formi, ta forma negdje mora prestati, negdje mora stati. Da li će se to dogoditi na ovoj utakmici, nisam siguran, ali svakako možete nas nazvati s povjerenjem 064-500-100. Da. Svakako nam se javite bilo šta da vas zanima u vezi današnjih sportskih susreta, bilo iz nogometa, bilo iz ostalih sportova. A mi sada idemo malo na infoblok gdje evo ima nekih zanimljivih, možemo tako, pa vijesti, evo svakako i zanimljivosti. Recimo jedna od toga je da je UEFA upala u trening kamp Real Madrida. Radili su doping kontrolu i između ostali naravno da je tu pregledan, ispitani Luka Modrić i ne morate se briniti, sve je bilo u redu, ne samo s njim nego sa svim, dakle, igračima Reala. Prošli su evo taj test. Naravno, još od nekih, pa recimo svakako zanimljivih vijesti je da je Hezonja odlično odradio susret između Barcelone i Reala. On je bio opet glavni igrač, očito mu dosta dobro idu te utakmice protiv Reala. Većinom protiv njih se stvarno, pa možemo reći, nazabija tih koševa. Stvarno je to uvijek. A evo, jedna od zanimljivosti s te utakmice svakako da su ga popratili Alves i Neymar, tako da se na neki način Hezonji ispunila ona ne želja, nego nešto, kad su ga pitali jel gleda on Mesija, on je rekao neka on dođe gledati mene. Nije došao Mesi, ali evo, ja bih rekao dostojne zamjene su ga došle pogledati. Taman je imao svoju ponajbolju partiju. Davore, kad si već spomenuo košarkaški klub Real Madrid, da li znaš što se dogodilo prije 30 godina? Da, naravno. To je velika stvar. Cibona je naravno pobjedila Real Madrid 87-78. Uz veliku naravno pomoć Dražina Petrovića, koga drugoga. Da, nikad preženjenog Dražina Petrovića. Svojim budućim poslodavcima gdje je otišao iz Cibone Real Madridu, u Real Madrid zabio je 36 poena i stvarno jedan fantastičan igrač. Nažalost, prerano smo ga definitivno izgubili. Mislim da je mogao puno toga napraviti. Treba napomenuti još da je tad bio trener Mirko Novosel, a igrali su još Mihovi Odnakić, Aco Petrović, Adan Bečić, Soran Čutura, Dražen Petrović, Andok Nego, Branko Vukićević, Sven Ušić, Ivo Nakić i Franjo Arapović. Sve dosta poznati i jako dobri košarkaši. Da, a kad smo već kod tih istaknutih i odličnih košarkaša, valja spomenuti LeBrona koji je evo ušao među 20 najboljih strijelaca u NBA-u, tako da evo možemo reći jedan poprilično ovako zapažen uspjeh. Naravno, evo da nismo samo na košarci, vratit ćemo se opet malo i na te neke nogometne vijesti. Izgleda da bi Inter ipak ona priča, dakle što je se spominjalo već da će Kovačić otići iz Intera, pa su onda Mancini rekao da bi ga zadržao. Sad opet se nekako vraćamo na to da bi ipak on otišao, jer se planira dovesti Yaya Turea. Inter planira ponuditi čak 43 miliona za Yaya Turea i vjerovatno će se onda rješavati igrača. Evo baš Kovačića koji, mislim, svi pričaju da je momak odličan igrač i naravno da je. E sada, da li njemu baš Inter ne odgovara ili Inter jednostavno ga ne želi, to sad već neke stvari koje ipak mi ne možemo znati, ali vidit ćemo, možda bi baš bilo dobro da ga prodaju, da ode negdje dalje, da vidimo je li on stvarno jednostavno. Pa igra zna igrati, samo da li jednostavno... Ali misli, Davore, što se tiče Intera, da je loša klima općenito u Interu, pa i igraju dobro. Da. I onda, naravno, traži se glavni krivac, naravno, kad se stranac uvijek se traži. Neka krivac. Htio sam reći još jednu zanimljivu vijest što mi je onako upala u oko. O boksu se radi susret između Ramona Luisa Nikolasa i Marvina Jonesa je na trenutak prekinut. Dobro, znaš zašto? Marvinu ispao mobitel iz džepa. Tako da nemoj molite, a tebi mobitel ispadne za vrijeme emisije iz džepa. Da, evo, zanimljiva situacija. Zaboravim ga. Ali evo, u svakom slučaju, to su neke od tih trenutno najzanimljivijih vijesti. Biće naravno još
jedan infoblok tokom emisije, a sada možemo pogledati prvi zabavni video što smo pripremili danas za vas. Da, stvarno prekrasni golovi što se tiče engleske Premier lige. A mi prije nego što počnemo sa sljedećim utakmicama, ponovit ćemo brojeve našeg telefona, našeg call centra, gdje možete svakako popričati o tim utakmicama malo više s našim operaterima. Znači 064-500-100, broj našeg call centra, 064-607-008, broj koji radi od 024, znači kako to ćete nazvati naš operator, će vam se javiti. Za vas koji vodite SMS poruku, to je SMS poruke, SMS chat, ključna riječ sport, razmak, tekst vaše poruke na 888-000 za Hrvatsku, a za Bosnu i Hercegovinu ključna riječ sport, razmak, tekst vaše poruke na 091-510-720. Da, evo, čuli ste i te brojeve telefona, naravno slobodno nam se javite kad god, imate i taj broj od 0 do 24, tako da slobodno možete, ako ne stignete za vrijeme radnog vremena call centra, svakako se možete javiti na taj telefonski broj. A mi idemo sada na iduća tri susreta što smo izdvojili danas za vas. Ja ću zamoliti našu režiju da nam ih prikaže. Idemo sa Francuzima, prva i druga liga. Prva utakmica je iz prve lige, Monaco Saint-Étienne, dakle možemo je nazvati derbijem. Monaco znam šta je sve ove sezone napravio i kakav je bio. Vjerujem da ste puno čuli ili čitali. Vidjeli što se tiče Monaka, znamo da je Subašić jedan od ponajboljih vratara svijeta, ako ne trenutno i najbolji, barem što se tiče jel, forme. Monako i na njegovim, možemo reći, krilima, to jest obranama, bolje rečeno, i na općenito jednoj dobroj organiziranoj igri, ne baš lijepoj, ali svakako dobroj i organiziranoj, napreduje prema tom naslovu prvaka. Jako teško, naravno, baš da će uspjeti osvojiti naslov prvaka, ali još uvijek su u igri. U igri su, to je činjenica. Monako
Naravno, uz ponešto sreće možda bi mogao osvojiti, ali ipak tamo je, što se tiče Francuske prve lige, Paris ipak klub broj jedan, bez obzira što su u samoj trci tu naravno i Lyon i Marseille. Monaco danas jednostavno, ako bi pobjedio, onda bi se baš totalno približio tome naslovu, dakle uključio bi se ili bolje rečeno ostao u toj utrci za naslov prvaka. E sada treba samo pobijediti Saint-Étienne koji je također vrlo, vrlo nezgodan, koji također ima kvalitete, možda ne kao Monako, ali i itekako može pobijediti apsolutno svakoga iz te Francuske prve lige. Tako da će biti ovo zanimljiva utakmica, bitna i za jedne i za druge, ali pogotovo za Monako koji će, evo, vjerujem, s tim mislima u biti ući u ovu utakmicu da bi mogli naravno ostati u toj utrci za naslov. Tako da Monako će danas, vjerujem, dati sve od sebe. Prednost je jasna stvar na Monakoj strani, ne mogu reći zato što igraju na domaćem terenu, jer Monako baš nema neku pretjerano veliku podršku na domaćem terenu. Bude navijača, ali to nije u nekom broju kao što možda imaju neki drugi francuski klubovi, jer znamo svi da je tamo Monako Monte Carlo, da je to prilično uspavan dio Francuske. Znamo da se tamo čak dosta stanuje prazno, jer neki naravno bogataši uzimaju čisto eto radite porezne oaze, ali vjerujem da to znate sve i to nema neke prevelike veze s nogometom. Ima malo jednostavno evo veze s tim što posjećenost jednostavno Monakog onog zbilja jednog lijepog stadiona nije baš ponajbolja. Ali u svakom slučaju Monako je na to navikao, neće to smetati. Jedino što evo kažem, nemaju neku pretjerano veliku prednost, osim toga što jednostavno rečeno poznaju bolje teren, svaku rupu na travnjaku. Naravno, rupa je onako pod navodnicima, tog sigurno nema kod njih. Ali uglavnom, sve u svemu, možemo reći da je Monako u ovoj utakmici neki blagi, blagi favorit. Biće im jako teško, ali evo, zahvaljujući, ne znam, recimo to Subašiću i nekim drugim igračima Monaka, ja bi više vjerovao Monaku što se tiče ove utakmice. Da, složit ću se s tobom. Velika je stvar po Monako zato što imaju, za razliku od svih ostalih klubova, jednu utakmicu manje koju nisu odigrali sa Montpellierom, tako da će biti svakako zanimljivo. Oni su na 53 boda, PSG je na 59. Recimo sa te dvije pobjede vrlo bi bili blizu, čak bi se i iznačili. Naravno, tu bi onda imali utakmicu više od PSG-a. Recimo da će ta biti borba za naslov neizvjesna. Monako mi se nije činio blizu, ali demantirali su me u posljednje vrijeme gdje se stvarno dobro igraju. Subašić je, mislim, Davore, slažeš se sa mnom da je postao baš onaj pravi vratar. Pa je, pa kažem, trenutno je najbolji na svijetu. To je činjenica trenutno, jel? Naravno, po kvalitetama, vjerovatno da ima boljih vratara, ali što se tiče forme, trenutno je najbolji, a što se tiče same kvalitete i tu ga možemo svrstati među najbolje na svijetu, ja bi se usudio reći među prvih pet vratara svijeta. Složit ću se s tobom ovako, Monako na četvrtom mjestu, 29 utakmica, znači jedno manje od ostalih, 15 pobjeda, 8 neodlučenih, 6 poraza, 35-21 gol razlika i 53 boda, Saint-Étienne odmah iza njih na petom mjestu, 14 pobjeda, 10 neodlučenih, 6 poraza, 37-24 gol razlika, vidite da je to praktički, imaju 52 boda i jedan i drugi klub jako dobro igraju, Monako 4 pobjede i 1 neodlučenih u posljednjih 5. Dok Saint-Étienne 3 pobjede i 2 neodlučena u posljednjih 5. Svakako bit će zanimljivo. Posljednju utakmicu odigrali kod Saint-Étienne 1-1, prije toga Saint-Étienne dobio gostima 2-0. Monako dobio 2-1, svakako, ispričavam se, bit će vrlo jedna zanimljiva utakmica. Što tiče Monaka, dobili Remsa u gostima 3-1, izgubili Arsenal na svom terenu 2-0, ali su zbog tih golova u gostima prošli dalje. Dobili Bastiju 3-0, dobili Vian 3-1, izgubili od, u kupu od PSG-a 2-0. Što tiče Saint-Étienne, dobili Lille 2-0, dobili Metz u gostima 3-2, dobili Lorient 2-0, u kupu dobili Boulogne nakon prožetaka 2-1 i odigrali sa Toulouseom u gostima 1-1. Svakako bit će jedna zanimljiva, teška, tvrda utakmica, dvije ekipe koje ne zabijaju pretjerano puno golova, naravno više informacija možete dobiti s povjerenjem u našem call centru.
Da, idući susret je Laval i Sochaux, jedna vrlo zanimljiva utakmica između dva francuska, možemo tako reći, vrlo poznata kluba koji su evo imali naravno svoje epizode i u prvoj francuskoj ligi. Laval već je dugo, dugo vremena u ovoj drugoj. Dugo, dugo se oni nisu uspjeli ni onako baš ni približiti francuskoj prvoj. Čak su već par godina non stop u nekim borbama za ostanak. Ove sezone ipak su bolji nego što su to bili prošlih, ne znam nija više koliko sezona, pošto svake godine uvijek ih znam da se bore za ostanak. Ove sezone ipak to malo bolje izgleda Laval. Problem je što dosta su neriješenih imali ove sezone. Nisu gubili utakmice, ali dosta neriješenih. Tako da možemo reći da se nisu bodovno osigurali. Ali jedan klub koji je dokazao i pokazao posebno ove sezone, da su poprilično opasni. I evo, ovo će biti svakako zanimljiva utakmica gdje u biti oba kluba mogu lako doći do pobjede. Sochaux naravno da je možda ulazi s više motiva u ovu utakmicu. Oni se planiraju nekako vratiti. Sad da li im baš to može uspjeti, vidit ćemo. Naravno ima još dosta do kraja, dosta je bodova u igri, svašta se može dogoditi. Ali sve ovako ukupno gledajući, Sochaux je svakako kvalitetniji klub. Ali još jednom ponavljam, jako teško gostovanje i bit će vrlo zanimljivo ispratiti ko će u biti ovdje izaći kao pobjednik ili nas možda očekuje opet neki neriješen rezultat. Da, vrlo je teška utakmica Laval koji je na 11. mjestu, samo 5 poraza. Vrlo je zanimljivo reći da Brest ima 5 poraza, koji je na 6. mjestu, znači najmanje u ligi, i Laval ima najmanje poraza, a 11. su, ali problem je od tih 16 neodlučenih, ponajviše neriješenih uz New York koji ima 15. Laval stvarno su kraljevi što tiče tih neodlučenih rezultata. 8 pobjeda, 16 neodlučenih, 5 poraza, 21-24 gol razlika, 40 bodova. Ne briljiraju u posljednje vrijeme, 2 poraza, 2 neodlučena i 1 pobjeda. Sochaux na tom 6. mjestu. Naravno, sa 45 bodova mogu Dijona dostići koji je na 3. mjestu, znači zadnje mjesto koje vodi u rang 249. Neće biti lagano, ima još 9 kola do kraja, jako je puno tu bodova. Svakako 27 bodova u igri, bit će svakako zanimljivo. Sochaux trenutno 6, 12 pobjeda, 9 neodlučenih, 8 poraza. 32-25 gol razlika, posljednjih 5, 2 pobjede, 2 poraza i 1 neodlučeni. Naravno, što se tiče međusobnog omjera, pogađate posljednju utakmicu, kod Sochaux odigrali 1-1, prije toga Laval dobio 2-0, prije toga Sochaux 2-0, prije toga opet neriješeno 0-0 i opet Sochaux dobio 2-1. Posljednje utakmice Laval odigrao sa Brestom 0-0, izgubio od Nimesa na svom terenu 0-1, odigrali sa Nasijem u gostima 1-1, dobio Arles 1-0 i izgubio Anžera 2-0. Što se tiče Sochaux, posljednju utakmicu u Šatoru dobili 3-0, izgubili Oksera 1-0, dobili Tours 2-1, odigrali sa Brestom 1-1 i izgubili od Nimsa 2-1. Svakako ne očekujem jednu laku utakmicu, Sochaux svakako ima prvoligaških ambicija. Laval je tu di je, neće ni puno ni gore ni dole, a svakako će krenuti tvrdu utakmicu. Da, a idući susret isto iz francuske druge lige i poprilično je težak, ako ne možda i teži od Lavala i Sochaux. Dva kluba koja su svaki na svoj način u određenim problemima. Kako će oni te svoje probleme rješavati, da li će ih riješiti, to je sve veliko pitanje. A što se tiče samog susreta, on apsolutno isto tako može završiti svakako. Gledajući njihovu kvalitetu, jest da Arle je ovu sezonu totalno podbacio, ali nisu oni nešto sad loši od New Yorka što se tiče same kvalitete. Pustimo sad bodove na stranu. Što se tiče same kvalitete, to su klubovi podjednaki. Naravno, pred ovu utakmicu ostaje to jedno veliko pitanje na koga i koliko su utjecali njihovi problemi. Arle je probleme naravno zbog
jednostavno problem igre i problem eto što su možda se malo probudili, ne možda, nego sigurno su se probudili prekasno, počeli malo pružati bolje igre. Oni su bili u jednostavno jako lošoj formi, jako loše su igrali skoro cijelu ovu sezonu. New York s druge strane opet ima drugačije neke probleme, probleme gdje ih se i optuživalo za sve i svašta, i naravno financijski problemi su i kod jednog i kod drugog kluba prisutni, to je jasno, ali to je kod velike većine, ja bih rekao, klubova u Europi, a možda čak i u svijetu, pošto znamo da općenito je vladala ta jedna financijska kriza i to se posebno odrazilo na klubove, i to još ove manje, još i više naravno. U svakom slučaju, jedna posebno teška utakmica gdje stvarno može biti svašta, od golijade do totalne dosade. Iskreno rečeno, utakmica koja možda, pa evo to tako, ako se negdje nađete tamo u blizini ili možete gledati, nije, ja bih rekao, zato. Nemojte gledati. Da, vrlo vjerovatno je tako, ali evo kažem, možda nas iznenade, ako s ničim drugim, barem sa pokojim golom na utakmici. Da, New York na 12. mjestu uz Laval imaju ponajviše neriješenih, čak 7 pobjeda, 15 neodlučenih, 7 poraza, 26-28 golova razlika, 36 bodova, 3 pobjede, 2 neodlučena. Što se tiče Arlesa na 19. mjestu, prepustili su to finjeraškom mjestu Šatoru, 5 pobjeda, 7 neodlučenih, 17 poraza, 23 gola zabili, 46 primili. Zabili su ponajmanje uz AC Ajaccio najmanje golova u ligi, samo 23. Posljednjih 5 utakmica, 2 pobjede, 2 poraza i 1 neodlučen. Da, oni su se definitivno kasno počeli buditi. Što se tiče međusobnih omjera, Arles dobio posljednje 2 utakmice na svom terenu 1-0 i 3-2 u kupu. Pa kod Arlesa odigrali 0-0, pa New York dobio na svom terenu 1-0, pa New York dobio gostima 0-1. Vidite i sami da su to uvijek teške utakmice između ova dva kluba. Što se tiče posljednjih utakmica, New York odigrao prijateljsku sa Bordeauxom, izgubio 2-1, odigrali sa Orleanom 0-0, dobili Ajaccio 1-0, dobili odigrali i Sanžerom 0-0, dobili Troja 1-0. Vidite sami da oni pretjerano puno golova ne zabijaju. Što se tiče Arlesa, posljednju utakmicu odigrali sa Ajaccijom 0-0, dobili Šatoru u gostima 2-1, izgubili Oksera 4-2, izgubili od Lavala 1-0, odigrali sa Brestom, dobili ih 1-0. Svakako ne očekujem nikakvu laganu utakmicu, ali mislim da su nogometaši Arlesa polako su se pomirili sa ispadanjem. Naravno, šanse uvijek još postoje, ali bit će im vrlo teško. New York, s druge strane, izbačen iz lige zbog namještanja. Oni još imaju, naravno, pravo na žalbu, ali mislim da će igrači New Yorka ipak željeti pokazati da oni zaslužuju ostati u ligi i da će napraviti sve da ovu utakmicu izvuku sva 3 boda. Naravno, više informacija možete dobiti o ovoj utakmici u našem call centru. Da, idemo sada malo na infoblok gdje evo ima zanimljivih nekih vijesti, pogotovo iz Bundeslige. Vjerujem da znate da se sutra, mislim da je sutra, je, igra se derbi između Borussia Dortmund i Bayerna. Ono što je bitno napomenuti za taj derbi je svakako da će Bayernu faliti pokoji bitan igrač. Otpao im je Robben, otpao je Alaba, a evo sad zadnja vijest je da je i otpao i Ribery. Dakle, možemo reći da će Bayern, ako oni imaju jednu klupu, možemo reći isto tako prilično dobru, ali možemo svakako evo, za Bayernove navijače nažalost reći da će biti u problemima pred taj derbi. A osim svega toga, Borussiji nekako i leži taj Bayern. Znamo je da su i na početku ove jedne katastrofalne sezone za Borussiju uspjeli ih pobijediti, a i zadnjih godina poprilično dobro su se nosili s Bayernom. Bayern je do duše osvajao taj naslov, ali Borussia njih pobjeđivala. Borussia ove sezone, vjerujem da znate da su bili u, praktično možemo reći da su cijelu sezonu u krizi, ne računajući Ligu prvaka, to su dosta dobro odradili. Što se tiče svoje lige, jedno vrijeme su čak bili jako, jako ili blizu dna ili čak na samom dnu.
Bili su na samom dnu. Da, počeli su igrati u zadnje vrijeme, evo sad znači neće im to puno pomoći, ne mogu svakako ništa pametno napraviti sad do kraja, ali evo malo za neku osvetu mogu i opravdanje svojim navijačima mogu pobijediti Bayern, pogotovo Bayern koji dolazi bez ta ipak tri bitna igrača. Neke vijesti što se tiče tih izostanaka, kad smo već kod tih izostanaka, znamo i da se igra jedan derbi u Hrvatskoj, gradski derbi, a to je derbi između Hajduka i Splita. U tom slučaju će Hajduk biti malo oštećen jer će Hajduku faliti prvi vratar Kalinić, tako da evo, to je možemo reći problem. On je ozlijedio koljeno i naravno vrlo vjerovatno, dakle, gotovo sigurno neće moći nastupiti u tom derbiju. Dakle, iako ja bih rekao da Hajduk ima solidne i rezervne vratare, ali svejedno prvi vratar je prvi vratar i bit će to naravno problem, ali zato ja bih rekao da bi trebali napadači odraditi svoje. A kad smo već kod Hajduka, onda valja reći da evo, bilo je zadnjih dana nekih i priča o tom gostovanju reprezentacije, dakle na Poljudu, ne radi se naravno ovdje o Hajduku, nego o reprezentaciji i Poljudu, Hajdukovom stadionu. Neko je pričao da su ponudili iz HNS-a, naravno evo, Mamić konkretno je držao taj jedan intervju, pa je rekao da su nudili i tako dalje, monolog, dobro, da su nudili da evo, Italija bude i to jest igra na Poljudu, ali svi znamo da se Split, ne samo Split, nego i drugi gradovi redovno zaobilaze u tim HNS-ovim šemama. Tako da mislim da je, naravno iz Hajduka su reagirali i rekli da to nije istina. Mislim da u ovom slučaju ipak da smo svi dobro svjesni da je u ovom slučaju više zavjerovati ljudima iz Hajduka. Jasna stvar. U svakom slučaju, evo, to su neke zanimljivosti što se tiče malo i te naše lige. Da, treba reći, jučer je odigrana jedna utakmica iz te naše lige, to smo evo zaboravili spomenuti. Da. Slaven Belupo Osijek. Slaven Belupo je pobijedio Osijek, evo, za one koje u zadnjim minutama. U zadnjim minutama, da. Da, i za već Osijek, zanimljivo je to reći, da Osijek i od Istre su izgubili u zadnjoj minuti i sad su izgubili Slaven Belupa, ali kad su dobili gol za 2-1 imali su posle toga prečku, tako da nogometaši Osijeka baš nemaju ni pretjerane sreće. Ma nemaju vjerovatno ni koncentracija u tim zadnjim minutama, događa se to nekom. Evo, malo još da se odmorimo od priča pa ćemo zamoliti našu režiju da nam prikaže i taj drugi video.
Evo, vidjeli smo par odličnih akcija, par odličnih golova. Zbilja, evo, vidjeli smo super razloge zbog kojeg vjerujem da najviše volimo nogomet. A sada idemo odraditi, kad smo već kod nogometa, i zadnja tri susreta što smo izdvojili danas za vas, pa ću zamoliti režiju da nam ih prikaže. Ovdje naravno imamo dva para, dva susreta iz Portugala i jedan je iz Španjolske prve lige. Naravno, sve su prvoligaši. Guimarães, Arouca. Guimarães, vjerujem, ako i ne pratite Portugalsku ligu, da vam je poznat kroz neke te evropske utakmice. Arouca, ne vjerujem da vam je nešto posebno poznata, kažem, ako već ne pratite Portugalce. Arouca je klub koji je ove sezone ili čak prošle možda došao iz druge lige. Uglavnom većinom su bili drugoligaši i možemo reći da su još uvijek, bez obzira da li su jednu ili dvije godine u prvoj, ali su u svakom slučaju novopečeni prvoligaši. Iako su se pokazali solidnima po meni u svim tim utakmicama od kako su ušli, mislim da sam nenamjerno, čak slučajno sam gledao neke njihove dvije, tri utakmice i bili su onako, moram reći, poprilično dobri, pristojni. Jedan klub koji je svakako zaslužuje biti u toj prvoj ligi. Naravno, ne očekuje se od njih da naprave ne znam nijakakva čuda, ali zaslužuju da su tamo. Guimarães već standardan onako prvoligaš s manjim ili većim uspjesima. Nikad to nije niš posebno. Tu su negdje uvijek u borbi za taj kup UEFA. Nekad im uspije, nekad ne. Sve u svemu jedan klub koji je solidan, koji može pobijediti svakoga, čak i one najjače. Dakle, jedan klub iz one zlatne sredine. Evo, možemo ih tamo smjestiti, iako kažem, budu oni čak nekad i bliže tome vrhu, ali ne dovoljno blizu, evo, da bi ih mogli zvati velikim ili tako nešto. Uglavnom, klub kojeg svako se boji, svako i poštuje, taj Guimarães. Guimarães također je svjestan, vjerujem, svoje snage i znam da oni ne smiju podcijeniti nikoga, pogotovo ne Arouca i tako dalje. Dakle, pristupit će ovoj utakmici, vjerujem, maksimalno ozbiljno. Bili su u jednoj krizi, malo sad se izvlači taj Guimarães iz te krize i Arouca je možda dolazi kao naručena da se evo potvrdi, ajmo tako reći, taj izlazak iz krize, iako bit će jako teško, ali sve u svemu nekako više vjerujem Guimarãesu. Da, složit ću se s tobom. Guimarães na petom mjestu, nisu bili u dobroj formi. Tri poraza za redom su skupili, ukupno 26 utakmica, 11 pobjeda, 7 neodlučenih, 8 poraza, 38-28 gol razlika, 40 bodova. Teško da će se stići Bragu, a i nisu kvalitetni kao Braga na četvrtom mjestu. Mislim da, da su predodređeni za to peto mjesto. Što tiče Arouca, 16. mjesto, jedno mjesto iznad zone ispadanja, 6 pobjeda, 5 neodlučenih, 15 poraza, 23 boda. Gil Vicente na 17. mjestu. Arouca ima 4 boda više. Svakako bit će zanimljivo, ali mislim da Arouca dolazi, što si nam je rekao, kao naručena ovaj put Guimarãesu. Da li će oni prekriti taj sad svoj loš niz, vidit ćemo, ali svakako očekujem dominaciju domaćina, naravno. Za sve vaše više informacija možete nas kontaktirati u našem call centru. Da, svakako je u toj utakmici za očekivati dominaciju domaćina. Kao što je Zvonimir rekao, a ovdje ipak u ovoj drugom susretu ipak je za očekivati da gost nešto više napravi. U ovom slučaju, naravno, to je Braga. Brago, vjerujem da svi znate, čak i oni koji ne prate možda Portugalsku ligu, onda svakako su na neki način ili negdje čuli za Bragu. Gil Vicente manje više, iako i domaćin ima jednu, pa ja bih rekao, solidnu povijest kroz tu Portugalsku ligu. Nisu oni napravili ništa posebno, ali manje više se uvijek tu nekako kreću i često su, naravno, sudionik, da se tako izrazim, te prve lige. Malo nekad završi u toj drugoj, ali sve u svemu oni su, možemo tako reći, manje više jedan poznat standardan prvoligaš. Braga je kvalitetnija, tu se nema šta puno više dodati. Braga, evo, na kraju krajeva ima i taj motiv da zadrži to četvrto mjesto. Ne vjerujem baš da oni mogu nešto više. Ipak nemaju onu kvalitetu kao što su imali prije koju godinu.
pa da se bore možda i za evo, Ligu prvaka, nešto slično za treće, za drugo mjesto, ali sada su taman baš te kvalitete za to četvrto. Da li će na tom mjestu ostati, ostaje nam vidjeti, vjerujem da hoće. Gil Vicente, da li će uspjeti ostati prvoligaš, isto ostaje nam vidjeti, bit će im jako teško, ali vjerujem da na kraju će to uspjeti izboriti. Da, Gio Vicente, ovo je svakako teško, 19 bodova, to 17. mjesto, 3 pobjede, samo 3 pobjede, 10 neodlučenih, 13 poraza, praktički najmanje golova zabijaju se tu balu, zabija samo manje od njih, svakako Braga je predodređena za to četvrto mjesto. Ne vjerujem, neće oni ni gore ni dolje, to je mislim baš mjesto gdje će oni i završiti. 14 pobjeda, 5 neodlučenih, 7 poraza, 39-17 gol razlika. Nakon te dvije pobjede uslijedila su dva poraza i posljednju utakmicu su odigrali neodlučenu. Posljednju utakmicu Braga dobila 2-0, prije toga odigrali kod Vicentea 2-2, pa Braga dobila 4-1, pa Vicente dobio 1-0, pa Braga dobila 3-1, vidite sami da Bragi nikad nije bilo jednostavno igrati kod Vicentea. Svakako ovdje bodovi domaćinu više trebaju, mislim da će napraviti sve da izvuku neki pozitivan ishod na ovoj utakmici. Da, vrlo lako moguće da evo i domaćin kroz taj silan trud nešto uspije više izvući. A mi idemo još na susret iz Španjolske prve lige gdje se sastaju Eibar i Rayo Vallecano. Dva kluba koja svakako ne spadaju u vrh Španjolske lige, ali vjerujem da ste čuli za njih ako pratite naravno Španjolce. Pogotovo za Rayo Vallecano koji je evo bio nekad standardan prvoligaš, čak i klub koji ima zbilja jednu tradiciju povijest u toj Španjolskoj prvoj ligi. A onda su se našli u problema, spali čak na treću ligu i evo ipak uz pomoć navijača, naravno i svih ostalih, uspjeli se vratiti, dogurati do prve i sada su, možemo reći, jedan solidan prvoligaš. Nije to niš posebno, ali evo, solidni. Eibar je ovu prva mu je sezona nakon dugo, dugo vremena u prvoj ligi. Da li će se ekspresno vratiti u drugu? Pa vidit ćemo. Mislim da neće, mislim da će uspjeti nekako se izboriti, ali jako puno je do kraja, a oni su u zadnje vrijeme počeli, moram reći, brljati. Da. Tako da ako tako nastave, onda bi se mogli vratiti u drugu. Start sezone je bio dobar, a sada, kažem, uspjeli su evo, dosta toga upropastiti i još imaju naravno mogućnosti i tekakvih da se izvuku, ali igrat se početi mora, ne samo, ne znam, neriješeno, nego jednostavno i kojih 3 boda, a protiv Raja Valjekana mislim da oni to mogu ostvariti. Rajo nije neki bauk, njih se može pobijediti. Isto tako su u isto vrijeme koliko su i bezopasni, toliko su i opasni, tako da Eibar danas mora ući maksimalno koncentriran, motiviran i dati sve od sebe da uzme 3 boda iz ove utakmice. I bod bi im bio, ajde, vjerujem da na neki način solidan, ali ipak protiv Raja koji nije neke posebne snage klub, jednostavno 3 boda se moraju pokušati izvući. Da, ova utakmica će pokazati koliko je Eibaru koristila ova stanka gdje su reprezentacije igrale. 4 poraza i poslije utakmice su odgledali neriješeni, u posljednjih 5 utakmica. Svakako, mislim da ne bi oni bili zadovoljni s bodom. Rayo Vallecano svakako oni mogu parirati. Vallecano je poznat po tome da ima samo 2 neodlučene, 11 pobjeda i 15 poraza, 33-50, vidite sami da oni jako puno golova primaju. Svakako i Bar će napraviti sve da ovu utakmicu dobije, da se makne u te Elče iza njih sa 27. Valja napomeni da su igrači Elčea u štrajku zbog neisplaćene dvije plaće. I Bar može biti tom pobjedom svakako bi napravio veliku stvar k svome ostanku, ali neće biti jednostavno. Levante koji je zadnje to 18. mjesto drži, koji je vodio u rang nižima 25, oni 28, bit će borba za gol i život do kraja prvenstva. Da, prilično je žestoka ta konkurencija za ostanak, tako da imat ćemo stvarno jedan vrlo, vrlo zanimljiv rasplet u Španjolskoj prvoj ligi i za prvaka i za ostanak.
Uglavnom, evo, dragi gledatelji, što se tiče susreta što smo izdvojili, mi smo gotovi s njima. Još jednom ćemo naravno ponoviti da nam se možete javiti na 064 500 100, ako vas bilo šta zanima od današnjih ili evo eventualno sutra, preksutra nekih susreta. Mi smo u call centru do 15 sati. Vjerujem da ste uspjeli ove brojeve zapisati. Imate i onaj broj, dakle, od 0 do 24. Ako ih niste zapisali, svakako pogledajte na Facebook ili našoj web stranici i tamo se u biti možete informirati o svemu što vas zanima u vezi nas ili našeg rada, ove emisije itd. itd. To bi bilo to za danas. Mi se svakako vidimo opet sutra u isto vrijeme, na istom mjestu. Do tada sretno i lijep pozdrav. Lijep pozdrav.